Evo, dobar dan još jednom. S obzirom da su mi Jasminka i Ivan oduzeli ulogu voditelja, ja ću sad malo sa kolegicom Anom Putar u svojstvu prezentatora. Naša prezentacija će biti relativno kratka, tiče se zapravo ovoga što je rečeno u uvodu, reafirmacije planerskih alata koje smo na neki način kroz cijeli ovaj proces izgubili. Proći ćemo kratko jednu priču testiranja jednog alata kojeg smo imali prilike kao izrađivači provesti, a to je zapravo sustav e-planova, odnosno planova nove generacije. Vrlo kratko, što su uopće ti planovi nove generacije? Prema strategiji prostornog razvoja, oni su definirani zapravo isključivo kao uvođenje GIS-a, odnosno GIS tehnologije, pri izradi i pripremi planova za informacijski sustav prostornog uređenja. Kao takvi, to bi bilo nekakav prijelaz, ajmo reći, kako smo prije imali analognu tehniku izrade, dakle nekako fizičko crtanje analogno, preko ove sad prijelazne faze crtanja u CAD-u, koja je neka vrsta hibrida, prešli smo u digitalno, međutim još uvijek nismo došli do samog kraja. Dakle, ova treća faza je zapravo uvođenje GIS tehnologije sa svim njenim slojevima, sa svim onim što bi, ajmo reći, ubrzalo i uskladilo, umanjilo greške u samoj tehničkoj izvedbi planova i kao takva, naravno, je poželjen korak. U tom smislu, sustav koji je razvijen, možemo reći da je tehnički zapravo jako dobro pripremljen, on će integrirati sve elemente izrade planova, on će na neki način staviti sve slojeve na jedno mjesto, integrirati ih u sve podloge koje su trenutno dostupne, u sve module ISPU-a, povezati će taj sustav, naravno, integralne odredbe i grafiku plana. Dakle, u nekom tehničkom smislu, unificirani okvir će omogućiti i preciznost i brzinu tehničkog alata i usklađenost, odnosno nedvosmislenost plana i integriranje same procedure. Dakle, kroz module planova će se ubrzati, ajmo reći, nešto kao e-dozvola, samo puno kompleksnije s obzirom da obuhvaća samo proceduru izrade plana koja je dosta dugačka. Ono što je međutim naš zaključak, i to je nekako zaključak koji možda govori nešto o duhu vremena u kojem djelujemo, to je da taj tehnološki optimizam, odnosno te nove tehnologije koje su trenutno dostupne, su svakako pozitivan iskorak, ali one same po sebi ne mogu zamijeniti ono što je do sada struka radila, to je integralan pristup planiranju, odnosno sagledavanje svih aspekata planiranja, kako kroz urbanizam, tako i kroz gradnju i uređenje prostora. Dakle, sa dobrom tehnologijom ne možemo zapravo zamijeniti struku. Ono što bismo mi definirali kao ključan problem u ovom našem cijelom procesu testiranja tog plana, to je pitanje posredne i neposredne provedbe. Na što točno mislimo? Mogli bi se izdvojiti kroz važeći članak 79 Zakona o prostornom uređenju, gdje je za urbanistički plan uređenja, koji je, kao što je jučer kolega Nikša istaknuo u svojoj prezentaciji, koji je na neki način temelj urbanističkog planiranja, jedini mogući način da ga kao urbanist propišete u prostornom planu je da tamo stoji neuređeni dio. Dakle, da se on na neki način definira kao neuređen temeljem zakona, to bi značilo da u njemu nije izgrađena osnovna infrastruktura, što se u osnovi svodi na cestu. Dakle, kao planer nemate alat propisati urbanistički plan za bilo koje drugo područje na temelju važećeg zakona. E sad da vidimo do čega je to dovelo u prostoru, vrlo slikovito. Mi smo radili testiranje na primjeru konkretno prostornog plana uređenja grada Crkvenice. Lijevo vidite, dakle, ajmo reći stari sustav, znači prije zakona iz 2013. koji se na neki način nastavio po inerciji jer novi sustav nikada nije uspostavljen, odnosno nije dosljedno provedeno do sad, ajmo reći, ta zakonska kategorija, gdje vidimo da je znači planer mogao razgraničiti nekakve obuhvate UPU-ova kako za izgrađena područja, tako za neizgrađena. A kad bismo dosljedno proveli zakon, tumačili ovaj neuređeni dio onako kako je on definiran, dobili bismo ovo desno. Dakle, dobili bismo nekako fragmentirani niz manjih neuređenih područja. Neka od njih su, dakako, veće neizgrađene cjeline, ali većinom su to nekakvi mali fragmenti potpuno besmisleni za planiranje. Dakle, na temelju njih se sada donose i odluke o izradi UPU-ova i na neki način to je ono što je urbanizmu ostalo nakon prostornog planiranja kao neki prostor koji može detaljnije razraditi. Naravno, to podrazumijeva i da se u PPUG onda po inerciji prenesu sve odredbe ovih planova koji su već i doneseni. Ako uzmemo da su ove odredbe recimo jednog urbanističkog plana uređenja, sad zamislite da se prostorni plan uređenja integriraju svih 20 i nešto donesenih planova kao i 20 i nešto planiranih. Dobili bismo zapravo u prostornom planu jedan mastodont, jedan ogroman dokument koji je potpuno nečitljiv,
koji ne bi bio dostupan javnosti, dakle ne bi bio jednostavno transparentan da bi se uopće mogao čitati, a na kraju krajeva ni sami nositelji izrade koji često nisu do kraja kapacitirani, pogotovo u manjim općinama i gradovima, ne bi bili u stanju na neki način voditi taj proces. Taj pojam neuređenosti generalno treba napustiti. Dakle, on ne funkcionira zato što kriteriji za njega nisu ujednačeni, odnosi se zapravo na katastarske čestice, što je potpuno besmisleno. Kao planeri znamo da katastarska nikad nije isto što i građevna čestica, a nedostatak urbane komasacije nas je nekako odvukao u tom smjeru da zaboravimo što je uopće građevna čestica. Također, neuređenost zapravo nikad ne podrazumijeva smislenu prostornu cjelinu. Dakle, samim time ne omogućuje niti povezivanje sa susjednim područjima, ne možete planirati čak ni osnovnu infrastrukturu kao što je cesta, a kamoli nekako ozbiljnije integriranje u prostor. I naravno, ono što je vidljivo bilo, generira se ogroman broj nepotrebnih UPU-ova. Evo, to se možda sve skupa najbolje vidi na ovoj slici, dakle za prostor za koji je po nekom, ajmo reći, starom principu bio dovoljan jedan UPU koji bi izregulirao nekako urbanističko planiranje na tom području. Sada bismo po inerciji dobili recimo 8 malih fragmenata koji su dosljedno, ajmo reći, označeni kao neuređeni. Ono što je naš prijedlog je da sustav jednostavno kroz malu, barem sad u ovom kratkoročnom procesu, da kroz jednu malu izmjenu redefiniramo. A to bi značilo da se na razini PPUG-a zapravo lome dvije kategorije. Jedno je da se za složena područja, znači za ono što prostorni plan ne može sagledati u svom mjerilu, propiše, odnosno da se razgraniče ta područja od onih manje složenih koja prostorni plan može sagledati. U tom smislu za složena područja definirala bi se onda zone posredne provedbe, dakle odredili bi se granice urbanističkih planova. Tu možemo govoriti o više tipova urbanističkih planova, ne samo UPU kao trenutnom alatu. A za ona manje složena, prostorni plan može propisati, dakle, područja neposredne provedbe, odnosno odrediti pravila provedbe za zahvate u prostoru. Evo, nešto više će onda kolegica. A sad u nastavku, što nam je pokazao, odnosno dokazao taj rad na testiranju jednog de facto lokalnog plana, prostornog plana uređenja općine ili grada, što nam je pokazao u sustavu prostornog planiranja u cjelini? Pa prije svega pokazao nam je da se ne može relativno veliki prostor, kao što je područje neke jedinice lokalne samouprave, općine ili u ovom slučaju konkretno grada Crikvenice, dakle ne može se to rješavati jednom jedinom vrstom plana, što sigurno jest tendencija trenutnog zakonodavnog okvira, dakle da se sve riješi ili bar većina područja da se riješe neposrednom provedbom tog općinskog, odnosno gradskog plana. U smislu imamo tehnologiju, može se zoomirati, riješit će se problem u detalju. Zašto to ne funkcionira? Evo mogu zorno prikazati na području Crikvenice koju smo i testirali. Ovdje je prvi prikaz, znači središnjeg građevinskog područja središnjeg naselja Crikvenice. Ona je naravno kao i svako središnje naselje ili većinom ili u najvećoj mjeri izgrađena ili uređena. Kako se ovdje ipak planski Crikvenica razvijala kao manje više svako središnje naselje, nema potrebe niti za planom koji bi se radio zbog urbane sanacije, a naravno Crikvenica kao središnje naselje, pogotovo ne u cjelini, možda u pojedinim segmentima, zacijelo ne treba niti nikakvu vrstu urbane preobrazbe. I sad, što iz toga slijedi? Kad čitamo zakon, to znači za Crikvenicu ne treba ni jedan plan niže razine, odnosno detaljnosti veće od prostornog plana grada Crikvenice. Kad smo to onda u ovom procesu transformacije važećeg prostornog plana koji je rađen u starom sustavu koji se i dalje provodi, kad smo to preveli u taj jezik editora nove generacije, onda smo dobili u biti jednu veliku fleku koja otprilike ima 70 hektara i s obzirom da je ona izgrađena, taj isti sustav nam ne nudi da za nju propišemo neki detaljniji plan, što bi bilo vrlo logično, nego nam nudi da damo pravila provedbe za sve moguće kuće i zahvate koji će se dogoditi na tom ogromnom području od 70 hektara.
Zašto je to problematično? Problematično je zato jer ne možemo se svesti samo na uvjete gradnje obiteljske kuće, višestambene, poslovno-stambene, hotela, parka, ne znajući gdje su oni točno pozicionirani. Dakle, to sigurno nije dostatno za jedan i za središnje naselje i za bilo koje razvojno središte. Prostorni plan, ta razina planiranja jednostavno ne prepoznaje, nema alate kojim bi se reklo ovdje je područje stambene gradnje, individualne, ovdje je malo su veći gabariti, ovdje je park, na kraju krajeva čak nema ni alate da spriječi da se takvom neposrednom provedbom u nekom parku dogodi neka višestambena zgrada. Dakle, to sigurno nije rješenje. Rješenje je povratak dakle, na stari sustav, a ovdje imamo iz 15 godina stari plan, paralelno sa dakle, izradom tog važećeg prostornog plana Crikvenice koji se mijenjao. Naravno da je grad Crikvenica u duhu onog vremena izradila i urbanistički plan uređenja za svoje područje, kojom je jasno odredila koje su to površine javne, koje su to površine bitne za grad od ostalih područja za razvoj uređenja i dala detaljne uvjete za svaku od tih zona. Ono što smo također zaključili je da ne mogu svi planovi biti provedbeni. To je ovo što smo i jučer otvorili u panelu, a i danas je spomenuto u uvodu. Dakle, od 2013. godine mi imamo sustav koji se još uspostavlja, nije uspostavljen i koji podrazumijeva da planovi svih razina mogu biti provedbeni. Kako će planovi svih razina biti provedbeni kad već vidimo ovdje na primjeru prostornog plana uređenja grada Crikvenice da ni on sam ne može biti u cijeloj mjeri provedben, odnosno da može biti provedben samo za manji dio nekih dijelova koji su manje složenosti. Dakle, nikako ne može ni prostorni plan uređenja grada biti provedben u cijelosti, a kamoli planovi veće složenosti i šireg područja. Dakle, planovi koji sagledavaju šire područje, pogotovo planovi koji sagledavaju cijelu državu, regiju, opet mantramo sve isto, trebali bi biti isključivo strateški. Jučer je napomenuo, mislim da je kolega Božić, u svojoj prezentaciji, mi smo jedina zemlja u Europi gdje je i državni plan i županijski regionalni plan provedben. Dakle, planovi države i regije strateški, plan općine grada, ovo o čemu je Luka govorio, neka osnovna trijaža, razdijeli se što se može sagledati tim planom, to su područja manja složenosti, što se ne može, prepušta se nekoj nižoj razini planiranja. I naravno, opet spominjemo, ne može se ta niža razina svesti na ove neuređene dijelove koji nemaju nikakvog smisla. E sad, kad smo došli na temu detaljnijih planova od prostornog plana uređenja općine grada, opet ona tema što se i jučer razgovaralo i danas se nastavlja, ti detaljniji planovi moraju ponuditi efikasnije planerske alate. Zacijelo mora biti više vrsta upoja i moraju biti elementi koji su primjereni za neko područje za koje se taj detaljniji plan izrađuje. I ono što smo već rekli, nije to neki novi koncept, to je samo reafirmacija prostornog i urbanističkog planiranja. Dakle, povratak na staro, kao što je rekla Jasminka. I sad ako redom izlistamo planove od najšireg područja i najviše razine, dakle neki državni plan, županijski odnosno regionalni plan, prostorni plan uređenja općine ili grada, urbanistički plan za koji kažemo da bi trebao imati više vrsta ili GUP koji je onda za veće gradove i za ono za što se zalažemo da se možda razmotri i povratak detaljnog plana koji ima neke opet svoje mehanizme vrlo zahvalne u smislu određivanja parcelacije ili pak uvođenje urbanističkog projekta kao neke forme, nešto što bi dalo više sadržaja, a uz olakšanu proceduru. Ako sad, kad smo izlistali sve planove, jasno nam je da se prostornim planiranjem iz sfere prostornih planiranja, njime se bave državni, županijski i prostorni planovi uređenja općine i grada, a urbanističkim planiranjem se bave urbanistički planovi uređenja i nadamo se ubrzo i više drugih planova korisnijih sa boljim alatima. Strateški
svakako moraju biti državni, županijski i prostorni plan. Kod izrade takvih strateških dokumenata možda bi bilo najbolje da se izrađuju u javnim stručnim institucijama, dakle da ih izrađuju zavodi. Oni se izrađuju za dulje razdoblje, ne bi se često mijenjali i ono što je vrlo bitno, kod njihove izrade moraju se usklađivati resori, razna ministarstva, moraju se izrađivati studije i stručne podloge, dakle to je jedan tromi proces koji traje, dok ovi provedbeni dokumenti bi se mogli povjeriti mirno onda tvrtkama na tržištu, to bi bili dokumenti koji bi se brzo i lako mijenjali, pratili bi razvojne potrebe nekog manjeg područja, a naravno ono za što se zalažemo, sadržavali bi te primjerene planerske alate za detaljno planiranje. Možda da samo ovdje spomenem, nije u ovom listanju bilo GUP-a. GUP je možda tema sama za sebe, jer GUP spada definitivno u urbanističko planiranje, ali je neka tendencija da bi i on trebao biti naglašeno strateški dokument, a ne provedbeni dokument, ali o tom možda i jednom drugom prilikom. I sad, da možda rezimiramo, taj novi predloženi koncepcijski okvir bi omogućio stručno utemeljeno sagledavanje prostora na svim razinama, na strateškoj, znači regionalnoj i državnoj, omogućio bi međuresornu suradnju i ono što je vrlo bitno, osigurao bi zastupljenost više struka, odnosno interdisciplinarnost, što je nužan preduvjet za takve strateške dokumente, a na provedbenoj razini bi olakšao se donošenje odluka, ubrzala bi se izrada i samo mijenjanje tih planova, a ako se uspije iznjedriti da se dobije u zakonodavnom okviru više vrsta planova i planovi koji posjeduju alate za detaljniju razradu, da to stvarno ne budu i dalje ti jedina vrsta, da je taj UPU koji završava na nekoj plohi, na nekoj boji i na nizu koeficijenata i ne zna se što se iza njega krije. Dakle, da se opet da alat, da se odredi parcelacija, da se odredi elementi urbane kompozicije, da svatko na prvi pogled vidi što ga čeka provedbom tog plana. I jedino provedbom takvog plana, koji je egzaktan i jasan, bi se osigurao red u prostoru, što današnji planovi, urbanički planovi uređenja uglavnom ne osiguravaju. Evo, hvala.